Ovo naše Božićno sjelo je zadnja manifestacija naših Božićnih dana koje mi organiziramo ovdje u podružnici Napretka Zenica ove godine. To je 5. događanje. Počeli smo 4.12. sa podjelom paketića za djecu uz darove uz Bogoslovlje djece na Svetog Nikolu. Zatim smo imali božićni koncert, pa božićni prijem, pa imali smo par božićnih turnira. Turnir jedan božićni koji je obuhvatao naše župe katoličke, kao i jednu revijalnu utakmicu naših kulturnih društava, prijateljskih, prosvjete i preporoda iz Zenice. Također, vrlo sam ponosan na ove božićne dane i manifestacije što smo sa minimalnim sredstvima, a sa velikim entuzijazmom i s trudom to uradili i naravno sve proteklo u najboljem redu. Također, zahvaljujem se svim učesnicima koji su nas podržali u večerašnjem nastupu sjelu. Imali smo goste iz Lepence kod Kiseljaka koji su se predstavili sa svojim okusom djelovanja uz, naravno, naš folklor, našu sekciju folklorne i izvornu skupinu koji su dali svoj doprinos na tome. Mislim da je ovi božićni dani da su jedna manifestacija koja je zaobilazna za grad Zenicu i u svakom slučaju treba podržati i uz, naravno, reklamu za sam grad Zenicu i za aspekt multikulturalnosti i života ovdje. Hvala.